Božićna zvijezda tradicionalna je ukrasna biljka koja je popularnost stekla zbog kontrasta zelenih i crvenih listova, klasičnih boja Božića. Naravno, cijenjena je ovdje u 12. mjesecu zbog prekrasne boje listova. Znači, svi koji misle da su to cvjetovi, to nisu cvjetovi. Cvjetovi su vrlo mali, a okolo ovo što daje boju i ljepotu Božićne zvijezde su u stvari pricvjetni listovi. Ona je vrlo jedna osjetljiva biljka, lijepa ali osjetljiva. Dakle, spada u porodicu mlječika, to znači da je stabljika šuplja i kad ju prerežete izlazi mliječni sok. Dakle, vrlo je osjetljiva na preveliku količinu vode. Dakle, kad je kupite i donesete doma, dobro je držati na jednom svjetlom prostoru, ali ne pretoplom. Recimo, da bi zadržali njenu svježinu, najidealnija bi bila temperatura negdje oko 15, 16, 17. Znamo da svi doma imamo puno više temperature. Ali, dakle, nekakav prostor koji nije ono pretjerano topli sa suhim zrakom će nam svakako omogućiti da Božićnu zvijezdu održimo u ovoj ljepoti duže nego uobičajeno. Da bi bila dugotrajna, treba pažljivo odabrati mjesto na kojem će stajati. Ona, znamo da je biljka kratkog dana, to znači da mora zadovoljiti više od 10 sati mraka u vrijeme kad ti pricvjetni listovi dobivaju tu boju. Dakle, pažljivo zalijevanje u prvom redu, zaliti samo kad je suha, paziti da ne ostane u podlošku ili u posudi voda i što više u nekakvoj, recimo, ajde, temperaturi ne prevrućoj. Jednom kada joj nađete idealnu poziciju u svom domu, nemojte je seliti. Ova biljka voli biti na jednom mjestu. Prilikom zalijevanja budite oprezni. Pa za ovakvu jednu posudu vam je čaša od 2 deci sasvim dovoljna. A onda to tako ovisi u kojim uvjetima je. Znači, u stanu gdje će biti toplije, onda će trebati možda to malo češće. Ali u principu je to svakih, recimo, par dana. Ona, naravno, prirodno odbacuje donje listove, tako da vas to ne treba uplašiti. Ako vidite da su ovi stari žuti listovi, samo ih jednostavno otklonite i ona će i dalje ostati lijepa. Ona nakon što odcvijeta, znači tamo negdje u prvom mjesecu, trebalo bi je staviti na malo hladnije mjesto, neko vrijeme smanjiti zalijevanje, pa recimo do proljeća vrlo minimalno i onda je ponovno u proljeće presaditi, početi zalijevati, prihranjivati i vi možete imati i sljedeće godine u svom domu.